Sukladno početku nove školske godine te povećanju potreba građana za korištenjem javnog prijevoza, tvrtka Promet pojačala intenzitet autobusnih linija. Povratkom đaka u njihove školske klupe došlo je do određenih promjena i u našem voznom redu, a sve isključivo s ciljem da bi oni lakše stizali u škole. Dakle, isključivo u tim terminima uvodili smo dodatne autobuse i pojačavali polaske. Onako, ako bi to taksativno navodili, onda bi mogli reći da se radi o liniji broj 6, liniji broj 18, liniji broj 30 i liniji broj 38. Ono što svi znamo da je kroničan nedostatak vozača i da je to već globalan problem, pa ne možemo pojačavati u onom obimu koliko bi zaista i bila potreba, no zaista se trudimo te ključne termine biti pouzdani i održavati vozni red. Pojačano prometovanje ovih autobusnih linija odvijat će se u jutarnjim satima te u satima završetka škole u jutarnjoj smjeni. Ta pojačanja se događa isključivo ujutro u terminima između 6.30 i 7.30. Uvešće se po jedan dodatni polazak ili dodatno vozilo ukoliko kapaciteti budu popunjeni. Isto tako nekoliko polazaka između 12.30 i 13.30 kada škola i završava. Evo, valja ispomenuti da smo već tradicionalno pokrenuli studentsku liniju koja ima 6 polazaka u danu. Studentska linija besplatna je za sve studente uz predočenje iksice, a prometno pokriva kampus Spinut i Kopilicu. No osim studentske linije, novost je i nova prometna ruta 15-ice. Linija broj 15, kada prometuje kroz Poljičku cestu, svraćat će u Velebitsku ulicu do kružnog toka kod bivše prometne policijske postaje i vraćat će se nazad u Poljičku cestu, isto tako u drugom smjeru, a sve s ciljem kako bi građani oba smjera imali bolju pokrivenost sa Poljičkom cestom. Početkom školske godine u tvrtki Promet dogodile su se promjene u prometovanju, no kada je u pitanju nedostatak vozača, tu se ništa nije promijenilo. I dalje se intenzivno traga za novim zaposlenicima. Trenutno zapošljamo 321 vozača da bi imali popunjen kapacitet i da bi uspjeli održavati ovaj vozni red i biti potpuno pouzdani. Trebalo bi barem 340 vozača, dakle fali 20 vozača. Ono gdje možemo biti zadovoljni i ovim putem i iskazati zahvalnost prema našim vozačima, da je trenutno na bolovanju manje od 8% vozača, dakle njih 25 od ukupno 321, što je zaista ispod europskog prosjeka i na njima počiva ovaj donekle pouzdan vozni red. Unatoč nedostatku vozača, Mlikota ističe kako građani mogu biti sigurni što se tiče prometovanja autobusa u ključnim trenucima koji se tiču škole, no da su im i dalje izazov poslijepodnevni termini koje u konačnici ne mogu ispoštivati samo 2%, što je 20 polazaka dnevno, zaključuje Mlikota.